Veliki pozdrav svima! U današnjem videu ću vam što jasnije i što kraće objasniti kako da trofazni elektromotor povećate na monofaznu struju. Tako da ne duljim, idemo odmah u video. Znači prvo što treba je skinuti poklopac ovog elektromotora. I inače stavit ću vam gore desno video ako nekome treba, jer snimio sam kako se ispituje ispravnost trofaznog elektromotora, pa da i to isto pogledate ako nekome treba. Kad smo skinuli poklopac, najčešće evo što vidimo je ovakav prizor, znači namotaji su spojeni u spoj zvijezda, taj spoj nama ne odgovara, tako da ćemo ovaj elektromotor morati prespojiti u trokut. Pa da vidite kako to izgleda, slika govori više od 1000 riječi, pa eto sam prekopirate kako sam stavio. Ja treći kratko spojnik nemam, znači jedan ovaj mi fali, tako da ću ovo riješiti tako što ću prespojiti ovim komadom žice ove dvije stezaljke. Evo ga, elektromotor je spojen u spoj trokut, vraćamo poklopac i idemo dalje. Ovdje sam stavio ovu rednu stezaljku, znači ovdje sam pratio, znači ovo je faza 1, znači ova tu skroz lijeva je ovo, u sredini je naravno sredina ovdje i ovo desno je skroz desno ova tu stezaljka. Sad kad smo to napravili, uzimamo monofazni dovodni kabel i spajamo ovako, znači evo recimo smeđu ja ću spojiti skroz lijevo, plavu na skroz desnu stezaljku i naravno uzemljenje na uzemljenje. Ove tu dvije nisu bitne da li idu ovako ili ovako. Sad što je sljedeće potrebno? Uzimam kondenzator i znači kondenzator odabirete tako što ćete odabrati kondenzator kapaciteta 8 mikrofarada na 100 W i sad spajamo kondenzator, jedna ide na sredinu, a ova druga žica od kondenzatora nju stavljamo u koji smjer hoćemo, znači ovo je jedan smjer ako spojimo ovdje, a ovaj drugi smjer ako spojimo ovdje. Evo ja ću sad spojiti ovdje tu. I možemo paliti elektromotor, da vidimo kako radi. Evo ga, produžni kabel, uštekavam, palim. Evo, kao što možete čuti, motor radi. Tako da eto, to bi bilo to od ovog videa, a mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav!